što imamo prvo naše dječice, koja silno žele čuti našega djeda Marza, vjerovatno da malo zapleše i možda i zapljeva sama kolega. Bilo je silno što bavo da je. Svakako ono što želim svima da u ovom vremenu, adventa i vremenu iščekivanja dolaska Kristovog rođenja pronađemo sebi ono najbolje. Da budemo najbolji što možemo i da budemo najbolji prema svim našim bližnjima. Sjetimo se i oni koji nemaju, pomozimo im, uvijek budimo tu za njih. I na kraju lijepo se zabavite u ovom našem adventskom iščekivanju, adventskom programu. Za svakog smo pronašli ponešto. Kako u gradu, kako u Lapadu, u studentskom domu, u Gruđu. Siguran sam da ćete uživati i vjerujem da će nas i ovo vrijeme pomaziti i da će nam ići na ruku. Hvala vam lijepa svima. A sada će naš gradonačelnik, Djelica i Medo, doći kraj ove crvene puce i odzakom najmu će upaliti sve naše adventske lampice. Jesmo li spremni? A ćemo gledati? 5, 4,